sjednica je odgođena, razloge ne znamo. Nesuđeno smo čuli da se vladajući nisu mogli usuglasiti oko nekih pitanja koja bi trebala biti na dnevnom redu. Evo, danas je bio jedna od točaka dnevnog reda usvajanje pravilnika o unutarnjem ustrojstvu Skupštine Županije Zapadno-Hercegovačke. I iščitavajući taj tekst pravilnika možemo naići na neke nelogičnosti, kao što su, naime, predsjednik Skupštine i zamjenik predsjednika Skupštine imaju zajedno 6 savjetnika. A da bi stvar bila još smješnija, formalni uvjeti za te savjetnike, za ta radna mjesta su srednja stručna sprema i 6 mjeseci radnog iskustva. Što praktički znači da jedan 17-godišnjak koji je 6 mjeseci radio kao konobar može biti savjetnik predsjednika Skupštine ili zamjenika predsjednika Skupštine. Međutim, danas smo mislili ponuditi neke prijedloge da se taj dio pravilnika briše, da se isključivo stavi visoka stručna sprema i 5 godina minimalno radnog iskustva u području za koje se savjetnik imenuje. Međutim, evo, mi to nismo danas dočekali, vidit ćemo šta će biti za petak. Kakva ste vi dodatno još pitanja pripremili, jeste išta još razmišljali? Pripremili smo pitanja vezano za, odnosno, ministrici obrazovanja, gospođi Mikulić, da li upoznata sa činjenicom da su pojedinci privatizirali športske dvorane koje se nalaze u sklopu objekata srednjih i osnovnih škola u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj, te naplaćuju termine. Pa evo, bio bi tu i ministar MUP-a koji može slobodno postupiti u skladu sa mojim navodima.